kažem da ga ne primjećujem, jer opet sve zavisi od odjeljenja do odjeljenja i umjereno da primjećujem. Ne primjećujem nikako vršnjačko nasilje. Mislim da je jako zastupljeno i što više vrijeme prolazi, to je sve više i više vršnjačkog nasilja preko poruka i preko interneta. Smatram da se o nasilju dosta govori, čitamo različite postove na društvenim mrežama, gledamo različite prezentacije, samim tim i niđe i više na to i ne obraćaju toliku pažnju. Mislim da ga sve više ima i da se najviše sprovodi preko društvenih mreža. Posebno dečaci usmjeravaju se na vidove kompeticije koje uključuju nažalost i nasilje. I baš zbog toga nasilje je normalizovano u našem društvu. Najviše razgovor sa tom djecom koja vrše vršnjačko nasilje. Razgovor. Isključivo razgovor. Treba što više da se razgovara. Razgovor. Razgovorom, nikako fizičkim putem. Razgovorom. Ipak smo mi svi drugari, trebalo biti se međusobno poštovati.